Nema, evo danas lijepo druženje ovdje sa navijačima Zrinjskog, nakon dugo vremena ipak su navijači bili uz vas. Da, nakon dugo vremena evo da je prije svega dosta navijača došlo. Čim smo dobili poziv, rado smo se odazvali i mislim da je predivan osjećaj biti sa svojim navijačima. Ove sezone, barem na početku, navijači će biti na tribinama, na stadionu Pecara, znamo da je uvijek sjajna atmosfera, tako će biti i u nedjelju. Na evo, nakon godinu i pol dana publika je ponovo sa nama, morat ćemo se ponovo da se naviknemo i na publiku, ali zbog publike igramo i veselimo se tome. Očekivanje od utakmice na Pecari? Pa derbi, prije svega jedna zahtjevna utakmica, uvijek su jake utakmice i u Širokom i kod nas ovdje u Mostaru. Naravno, nadamo se pobjedi i ćemo ka tome da sve uradimo, da donesemo 3 boda u Mostar. Nakon dugo vremena, druženje sa navijačima, bilo je lijepo danas kod 10. osnovne škole u Mostaru. Jeste, baš sam i danas dao neki intervju da kažem, bukvalno fudbal se igra zbog publike i svaki igrač kad je počinio da igra fudbal, igrao je zbog gledalca i da ga prati što više ljudi, tako da je ovo lep divan ambijent, tako da super osjećaj. Vraćaju se navijači na tribine, koliko će to značiti ove sezone za Zrinjski? Sigurno, posle godinu dana i skoro tri mjeseca vraćaju se navijači, nedostajali su nam iskreno i nadam se da će doći u velikom broju, da će nam biti 12 igrač i velika potpora već u nedjelju za hercegovački derbi. Dosta težak raspored za Zrinjski na početku sezone, veliki derbi, prvo sa Širokim Brijegom, zatim sa Veležom, zatim još teško gostovanje u Sarajevu. Koliko je Zrinjski spreman za takvo iskušenje? Pa dobro, mislim, ono kad pogledamo, mi moramo sa svakim igramo do kraja, tako da eto, možda i što kažu, pa ne znam, i zanimljivije da se igra u početku sa svim protivnicima i derbi za derbijem. Sigurno da puno znači to što otvaramo sa Širokim i taj neki eventualni pozitivan rezultat uobi nas u nešto, što bi rekli, dodalo nam samopouzdanja za narednu utakmicu koja nam predstoji. Danas na druženje sa navijačima ovdje kod 10. osnovne je dosta mladih, talentiranih dječaka koji su bili uz vas. Imali ste ipak strpljenja potpisati se na svaki dres, na svaku ruku i tako dalje? Pa jeste, ovo je, ja kažem, na mlađima sve to ostaje i drago mi je to što sam baš u toj ulozi da ja mogu da potpišem, da nekog ustrećim. Stvarno mi je to drago i eto, nadam se da će svaki godine biti ovoliko, ako ne i više ljudi kad se okuplja ovdje kod 10. osnovne.